U kontekstu našeg istraživanja mogućnosti postojanja Trojanskog observatorija na mjestu oltara pokraj crkve Svetog Stjepana u Gabeli, reći ćemo par stvari o proljetnoj ravnodnevnici. Budući da je sam oltar orijentiran savršenim pravcem istok-zapad, onako kako je to tvrdio i Salinas Price u dijelu Homerski šapati. Ravnodnevnica je vrijeme kada se trajanje dana i noći izjednači, kada i dan i noć traju po 12 sati. Simbolički, to je povratak harmonije, ravnoteže u prirodi, uskrs sunca iz vladavine mraka, jer su prije toga noći bile duže od dana. Stoga su razne drevne kulture i paganski narodi štovali ovaj prirodni ciklus. Dan, 21. ožujak, obilježava se kao početak proljeća, no starim kulturama on je bio sredina, kulminacija ciklusa koji je počinjao 2. veljače, a završavao početkom svibnja, a vezan je za stupnjeve razvoja sjemena. Početak veljače, povratak životnih sokova, razvoj sjemena u zemlji, sredina ožujka cvjetanje, početak svibnja pupanje. U školskim udžbenicima piše da su Rimljani kao prvi mjesec u godini navodili upravo ožujak. No ako bacimo pogled na drevnu prirodnu religiju, vidimo da takvo poimanje odgovara prirodi stvari. Rimljani su samo usvojili postojeći arhetip. Hrvatski naziv imena ožujak savršeno odgovara staroslavenskoj derikori ili derikoži, jer ožeći oguliti, iako struka kaže olažujak, no to je malo nategnuto. A to opet implicira pucanje stare kore drveta i rast nove, struganje starog i rast novog, otud možda naziv i za ožiljak. Ovo se vrijeme slavilo i kao harmoniziranje polova, spolova, principa, boja i tonova koji su utjelovljeni u odnose muškog i ženskog principa. Na ovaj ili onaj način slavile bi se zaruke mladenaca. U zvjezdanom smislu muškarac bi predstavljao sunce, a žena Veneru. Ženska boginja prolazi kroz 3 stadija, oni odgovaraju i dijelovima godine, a i zvijezdama i njihovim odnosima prema zemlji. Tako je Venera djeva, lovica i ratnica, Sirius, žena i majka, dok je Spica starica koja ženje i predstavlja zimu. Lik starice se ispaljivao pri proljetnim svetkovinama kako bi se ponovo vratio oblik djevice. Sunce je to koje nju vuče iz mraka. Njihovo vjenčanje znači buđenje proljeća. Posebno su se štovale šume i šumski duhovi vegetacije. Vrijeme ekvinocija otprilike je od 20. do 22. ožujka. Malo ćemo analizirati što se tada obilježava i događa. U katoličkom kalendaru 19. ožujak, toga dana slavi se Sveti Josip, zarušnik Blažene Djevice Marije. Svetkovina slavi zaruke Josipa i Marije. Hrvatski pučki običaj, vezani za ovaj dan, sadrže brojne predkršćanske elemente. U pučkoj meteorologiji kaže se da će čitavo proljeće biti onako kako bude na dan Svetog Josipa. Zanimljiv je i naziv ovog dana, Kupimišinar. On znači kupljenje svih uginulih mješina, čišćenje starog kako bi nova trava i raslinje moglo nići. Sveti Josip bio bi zaštitnik šume i stabala. Prikazivalo bi ga se kako ide šumom i čekićem udara po kori drveta, to je derikora. Kora bi pucala i nastajala bi nova uz izreku Josip kuc, drvo puc. Promotrimo i ove stihove. Sveti Jožef, stari mužek, velku sedu bradu ma, s glavom drma, s nogom drma, vruka drži Jezuša.
Ova kajkavska pjesma na čudan način opisuje Josipa. Stari čovjek nikako ne odgovara zaručniku nego zimi, jer ona je uvijek starica ili starac. Zima se razdrma i nakon nje dolazi mladić sunce, proljeće. Iako je blagdan svetog Josipa unutar korizme, toga dana je dopušteno slaviti, pojesti i popiti, kao što su to činili i drevni kad su dočekivali proljeće. Po katoličkom kalendaru, dana 21. ožujka, imen dan slave Vlasta i Vesna. Nismo našli imena svetica koje se tako zovu. Međutim, Vesna kao boginja proljeća postoji u staroj slavenskoj vjeri, a Vlasta ima sličnost s Lastom, vjesnicom proljeća. A moguće i sa božanstvom Velesom, Volosom ili Zemljom, Les, Las. Spomenut ćemo dva pravoslavna blagdana u vrijeme ravnodnevnice. Dana 19. ožujka slavi se blagdan 42 mučenika Amorejski, dok je 22. ožujka blagdan 40 mučenika Sevastijski, poznat kao Mladenci. Broj 42 poklapa se s trajanjem dana korizme. Ona završava pred Veliki četvrtak, upravo je vrijeme od Velikog četvrtka do Uskrsa, paralelno vremenu od 19. do 22. ožujka. Tada je paganski Ester, to jest Uskrs prirode. Kod starih Slavena završnica maslenice, maslo mast, osnovna hrana života. Blagdan 40 mučenika Sevastijski ili Mladenci ima zanimljivu pučku tradiciju. Na ovaj dan se mladenci posebno daruju, a na njihovu glavu stavljaju se vijenci. Pali se vatra, spaljuje se lutka od slame kako bi se odagnao duh zime i zazvalo sunce proljeća. Tjerale su se zmije, a one predstavljaju duše predaka, to jest onoga što je prošlo, kako bi novo proljeće moglo zasjeti. Neizostavni dio slavlja bilo je pravljenje kolačića od pšeničnog tijesta koji su nazivali mladenčići. Kolačići se ne bi okušali dok se najprije ne bi dali dušama umrlih. Stari su Slaveni 22. ožujka ravnodnevnicom slavili povratak 40 vrsta ptica koje su predvođene ševama. Tome u čast pravili su se kolačići u obliku ptica ševa kako bi na taj način privukli one prave ptice. Sve te aktivnosti završile bi oko 25. ožujka kada bi na treći zov proljeća uz cvrku ptica, pupanje ljudskih kola na zemlju došla živa, boginja proljeća. Crkva je ovaj paganski ritual savršeno uklopila u svoj blagdan, s tim da su 40 ptica zamijenili sa 40 svetaca mučenika čiji se dan tada obilježava. Smisao susreta proljetnog vjerenja Mare i Jarla u slavenskoj mitologiji bio bi potpun kada bi imao svoj pravilan astronomski slijed, odnosno kada bi se ponavljao točno svaki 8 godina na ekvinociji. Stari narodi posebno su štovali broj 8 kao znak dovršenosti i zatvaranja kruga, kao 8 tonova i boja. Venera je štovana kao istočna zvijezda. Izlazak točno na istoku prije samog izlaska sunca, helijakalni izlazak, smatran je rađanjem boginje, a to se moglo događati samo na dan proljetnog ekvinocija. Zato se Venera nazivala Ištar kod Akađana, kod Feničana Astarta, Estara Ostara kod Kelta i Germana i slično. Vidimo da je naziv sličan i evocira ist, est, ist, isto, istok. Datum kada su dan i noć isti. Ester je naziv za Uskrs. Sve bi to imalo smisla kada bi godina imala 365 dana i kad ne bi bilo prestupne godine. Objasnit ćemo i to. Zato idemo do drevnih Maja. Oni su pratili nekoliko vrsta kalendara.
Tu je mjesečev kalendar HAP koji se sastojao od 13 mjeseci po 28 dana, što odgovara mjesečevim ciklusima, plus jedan dan kojeg su oni nazivali dan izvan vremena, jer 13 puta 28 je 364, a dan izvan vremena je 365 i on je bio 26. srpanj. Osim toga imali su i dva Venerina kalendara. Za kretanje Venere treba naglasiti da ona svoju turneju oko Sunca završi za 584 dana. Njeno kretanje pravi pentagram oko ekliptike, tako da ona pet svojih ciklusa napravi za 2920 dana, što odgovara 8 idealnih sunčevih godina od 365 dana. Tada Venera, gledajući sa Zemlje, zatvori krug, a kad na samom istoku izađe na ekvinociji zajedno sa Suncem, to je zacijelo predstavljalo velik događaj koji se ponavljao svaki 8 godina uz razne rituale. Jedan Venerin kalendar zvao se Colkin i po njemu je godina trajala 260 dana, što odgovara vremenu kada Veneru vidimo kao zvijezdu zdanicu, odnosno večernjaču u drugom pak dijelu godine. Drugi Venerin kalendar klasično je pratio razdoblje od 584 dana koliko je Veneri trebalo za jednu putanju oko Sunca. Kada bi godina imala 365 dana, onda bi se u periodu od 104 godine izjednačila sva tri kalendara. To je razdoblje od 37.960 dana. Dakle, 37.960 podijeljeno na 365 je 104 idealne sunčeve godine. 37.960 podijeljeno na 260 je 146 Colkin godina. I 37.960 podijeljeno na 584 je 65 Venerini godina. Sve to odgovara i dvama ciklusima Siriusa B oko Siriusa A, a jedan ciklus traje 52 zemaljske godine. Dakle, razdoblje od 104 godine Maje su nazivale velikim ciklusom, a on se sastojao od 13 malih Venerini ciklusa od pod 8 godina. Vidimo koliko je Venera bila važna u poravnanju sa Suncem. Po prestupnim godinama čitav taj sustav pao bi u vodu. Zato nije zgoreg pretpostaviti neku katastrofu uslijed koje je Zemlja izbačena iz idealne putanje i odnos kretanja ključnih planeta više ne može igrati ključnu ulogu na Zemlji. O globalnoj katastrofi, potopu i slično govore gotovo sve kulture, društva i religije. A sada ćemo spomenuti nešto o ravnodnevci iz hinduskog aspekta. Hinduizam ima trojstvo bogova Brahme, Višnua i Šive. Pojednostavljeno, Brahma stvara, Višnu održava, a Šiva ušiva. To jest, dovršava ciklus uništenjem starog u obliku Kali i pravljenjem novog. U knjizi Velika boginja Slavena, proučavateljice narodnih predaja Aleksandre Bajić, navodi se prelazak preko Kalinkinog mosta, koji nije ništa drugo nego prelazak iz zime u proljeće. Most je strašan, ali ujedno je oslobađajući. Odbacujemo dotrajalo i ulazimo obnovljeni u novi ciklus. Ovo smo naveli da se vidi koliko je ova priča univerzalna i vješto šifrirana raznim oblicima mitova i slikovitih priča. Hindusi radnodnevcom proslavljaju upravo Šivu, koja je podijeljena na dvije polovice. Jedna je muškarac, drugi je žena. Osim toga, ta podjela odnosi se na noć i dan, odnosno zimu i ljeto, jer upravo na dan ravnodnevce sve je harmonizirano. Dan traje toliko koliko i noć, a taj dan dijeli godinu na vladavinu svjetla kad je dan dulji i vladavinu tame kad je dan kraći. Proljetni festival posvećen je bogu svjetlosti, Rami, a on je inkarnacija Višnua. Festival traje 9 dana, a održava se svake godine u vrijeme oko proljetnog ekvinocija. Ramena je žena Sita, nju otima bog podzemlja u obliku bika Ravane.
Rama ga sladava i vraća svoju ženu i prirodni poredak ravnotežu. To je klasična, kozmološka, ljubavna i prirodna priča koju manje više imaju sve stare kulture. Kod Slavena Veles otima Perunu Mokoš, a kasnije i Jarilu Maru, bik, vol, uvijek završi bačen pod zemlju, u rupu, u rov, gdje mu je na kraju i mjesto. On je od zemlje, pluga i zemljoradnje. Latini imaju izreku, što je dozvoljeno Jupiteru, nije volu. Jupiter je naravno sunčano božanstvo. I u Bibliji bik ima negativne konotacije u smislu zlatnog teleta, pa piše: zamijeniše slavu svoju likom bika što proždire travu. Osobine Rame slične su osobinama koje u Europi i na Bliskom istoku imaju venerična božanstva. Lovac, ratnik, strijelac, donositelj proljeća. Veneru, odnosno boginju koja ju predstavlja, simbolizira zvijezda s osam krakova, kao osam godina za vrijeme koji ona zatvara krug. Taj krug Ramine dovršenosti Hindusi nazivaju Dharmom i izgleda ovako. A sad ćemo malo na liniju ravnodnevnice koja se uočava na oltaru observatoriju Gabeli. Godine 2022. snimali smo izlazak sunca na proljetnoj ekvinociji, dok smo ove godine snimali zalazak. Ove preklopne slike prikazuje odnose i pravce koji su usklađeni s Google Earth. Na toj liniji zatekli smo 37 hramova, 26 crkvi, 16 škola, 10 bolnica, 8 sveučilišta, 6 vladinih ureda, 4 dvorca, 4 džamije, 4 lokve, 4 izvora, 4 planinska vrha i još mnogo sitniji ostali državni i vjerski obilježja. Prikazat ćemo njih par koji su interesantni za ovu priču. Ovo je krater Ramgarh u Indiji. Promjer mu je 4 km i pretpostavlja se da je nastao padom meteora. Laički gledano, malo je čudno kako rupa nije dublja s obzirom na ogromnu veličinu možebitnog meteora i brzinu kojom je udario, no to nije tema. Tema je ekvinocija. Linija ekvinocija krater razdvaja na dva dijela. Ime Ramgarh također je povezano s Ramom, a znači Ramin planet ili Ramina zemlja. Na liniji se nalaze dva hrama. Jedan nosi naziv Dharmsala Ramgarh Matai. To se grubo može prevesti hram dovršenosti majke Ramine zemlje. Dok je drugi Shivin hram Band Devri ili Devi. Već smo rekli da se ekvinociji slavi kao harmonizacija Šive kroz muškarca i ženu, a ovaj dio hrama to i pokazuje. Djeluje baš kao ravnodnevničko centriranje, poravnavanje, ravnanje. Devi je u hinduizmu općenito naziv za boginju. Kasnije izvedenice kod nas su donijele djevu, divicu, odnosno proljetnu boginju lova koja je predstavljena kao djeva, a ima svoj odraz u Veneri. Devana jest upravo boginja šume, lova, vegetacije. Odgovara proljetnom aspektu žene kada je ona u fazi djevice. Djevica, žena i starica su inače tri aspekta ženske boginje u mnogim starim kulturama, pa tako i kod Slavena. Devana i Vesna imaju slične atribute. Linija prelazi preko središta ove škole u Indiji. Upada u oči oblik škole, a da bi opisali zašto ono opisuje ravnodnevnicu, vratit ćemo se na drevne rune. Ovo je runa Sovila. Iz nje se razvilo latinično S, a znači sunce. Ovo je runa Est i predstavlja istok, odnosno Esteru, Ištar, Astaru, slavensku Maru, a u krajnjoj konzekvenci Veneru. Ovo je runa Ist, označava poravnanje, usklađivanje, istost, istok, pa možemo i pojam istina tu nadovezati. Sunce, Venera, istok, poravnanje, ravnodnevnica, isto, sve je istovjetno. Ako spojimo ove tri rune, dobijemo oblik ove škole, a to je opet nova runa.
zove se gibor. Nekad se crta na ovaj način, a nekad i kao križ, odnosno X, što i označava točku križanja i susreta godišnjih doba muškarca i žene, moćnu, kreativnu i seksualnu energiju. Iz nje se razvilo slovo G, a odnosi se na stvaranje, spajanje neba i zemlje, jer Gea je zemlja, a Bor je bog u staroslavenskim verzijama. Tu je i G točka. Po kabalističkom učenju, to je životna sila Marsa, koju svi imamo u sebi i koja donosi smisao i sklad ako je kontroliramo, a rat i nemir ako se izmakne kontroli. Na svećeničkim odorama često možete vidjeti ovaj znak. Čini se kao prekriženo P, no ono potječe iz grčkog alfabeta. X je Chi, a P je Ro, a to je skraćenica za Krista. Možemo se malo poigrati sa simbolikom koju koriste ekstremne ruske i ukrajinske vojne jedinice, a odnosi se na ovaj znak. Rusi imaju ovaj znak, a to je sunce, a Ukrajinci ovaj. To je ravnodnevnica sunca. Ako rat postavimo na metafizički i simbolički nivo, možemo reći da stvari idu onim tijekom kako je netko unaprijed zacrtao da izravna poredak u svijetu. U Iranu, usred ničega, imamo ovaj kružni tok. On nema svoju praktičnu svrhu, jer je postavljen tamo gdje nema križanja. Nama je zanimljiv njegov oktogonalni oblik i činjenica da linija sječe točno smjer istog zapad, odnosno put prema Gabeli. Uklapa se u znak za Darmu i oktogonalnu zvijezdu koja predstavlja Veneru. Negdje se oblici ove rune odnose na životnu energiju Chi. Kod Kineza to je ovaj znak, kod Azteka ovaj. Upravo kao ovaj oktogonalni kružni tok. Kružnu strukturu sličnu ovoj pronašli smo u Indiji na nekakvom možda igralištu. Oktagon je podijeljen na 4 boje koje su dijametralno suprotne jedna drugoj. Žuta, plava, crvena i zelena temeljne su boje i njima se simboliziraju između ostalog i godišnja doba, s tim da ovdje umjesto žute imamo bijelu boju. Na granici Irana i Azerbejdžana, na zapadnoj obali Kaspijskog jezera, grad je Astara. Linija ide preko zabavnog parka na samoj obali. Zanimljivo je što se naziv grada poklapa s našom linijom i pričom. Astara, Estera, istok. Salnas Price tvrdio je da je mjesto observatorija u Gabeli bio Apolonov hram. Apolon, kao sunčani bog, imao osobine lovca i ratnika, jednako kao njegova polusestra i ljubavnica Artemida. To je u biti priča o Jarlu i Mari, odnosno povratku proljeća. U razgovoru s mještanima saznali smo da je Price dosta vremena provodio upravo ovdje kako bi mjerio i pratio kretanje sunca i zvijezda.
Linija ide preko poluotočića Prirovo na Visu. Pojam pri rovu odnosi se na nešto pri udubljenju, odnosno rupi, rovu. Nešto slično imali smo u krateru Ramagarh. Na češkom rov ili rovno znači pravo. Prirovnije znači usporedno. Upućuje li možda ravno na ravnonencu i usporedno na usporedan paralelan hod dana i noći. Sam izraz rov posjeća na ravan kojega je Rama zakucao u rov. Tu je franjevački samostan Svetog Jeronima. Ovdje je nekad bio rimski amfiteatar, prije rimsko-grčki i tako možda u nedogled. Linija ide preko moguće lokacije čuvenog spomenika Viški lav. Riječ je o spomeniku Hrvatima koji su kao kolateralna žrtva poginuli u borbi Austrijanaca i Italijana. Spomenik je danas u Italiji jer su ga Talijani ukrali kad su ukrali i Vis. Sveti Jure, Jeronim, čest je kršćanski substitut za jarla sunce. Životinja koja često simbolizira sunce je divlja mačka. Negdje lav, negdje tigar, negdje leopard. Ovdje je lav. Lovac Rama, na primjer, jahao je na tigru. Ime otoka Visa posjeća na Višnua. Vesna je možda izvedenica od Višnua. Njena varijacija je Višnja, a to se poklapa i s Vesninim imendanom na ravnodnevnicu. Rama je utjelovljenje Višnua, a ovdje imamo Vis. U Indiji Ramagarh, na liniji ekvinocija. Višnu, rekli smo, balansira između Brahme, stvaranja, i Šive, uništavanja. Imamo sličnost između riječi Šiva, živa, i ševa. Rekli smo da su Slaveni slavili pticu ševu na ravnodnevnicu. Živa je slavenska inačica indijskog boga Šive i dolazi nakon izravnavanja, poravnavanja računa, odnosno kada se otvore vrata proljeća. Ona donosi sam život. U dugom ciklusu ona doslovno šiva niti života kao grčka parka. Zato na kraju uništi ono što je zabaciti i otvori vrata mladim pupoljcima, mladencima koji se vjere nakon pobjede nad tamom, nad zimom, nad bikom koji je ljepotu slobodne žene lovice bio zarobio u podzemlje. Horoskopski znak Ovan upravo počinje 22. ožujka. Sunce u ovnu upravo je jarilo, a kada se razjari, onda je on Mars, Mart, bog rata. Zanimljiv je i vulgarizam ševa kao pejorativan naziv za spolni čin muškarca i žene. Na simboličkoj razini seks je spajanje ova dva principa i kompatibilan je proljeću i razdoblju slavljenja proljeća kao takvog. Vrlo je moguće da se izraz vuče iz tih davnih vremena kada se slavila ševa, simbol proljeća i ljubavi. Naravno, sve ovo što smo naveli, to je plod analogije, usporedbe različitih izvora sa željom da se ukaže na ono što je zajedničko svim tim stvarima. Mi nemamo resursa da bi se upustili u konačno rasvjetljavanje tajne troje. Zato su nužni stručnjaci iz raznih povijesnih struka. Držimo se jedne od teza koje je iznio Salinas Price, a ona se tiče mogućeg trojanskog observatorija. Salinas je tvrdio da je linija ekvinocija jedna od ključnih stvari za zemljopisno razaznavanje Ilija. Mi smo ovdje napravili razne poveznice i kao što vidite, sve se na čudan način poklapa.
a vi sami donesete zaključak.